slušao sam praktički sve što su moji bivši kolege rekle. Doista ne znam da li bih smijao ili plakao, da nije žalosno, bilo bi doista smiješno. Mnogi od vas, uključujući mene, imaju puno pitanja. Iskustvo nas uči, jedan nekadašnji, davni, poznati filozof je rekao, ako nemate odgovor na neko pitanje, na 99% takvih neodgovorenih pitanja, odgovor je novac. Bio sam, mislim, vrlo jasan. Ovo je koordinirana akcija HDZ-a i Domovinskog pokreta, koja HSS-u neće napraviti, naravno, nikakvu štetu. Na samoj presici je izrečena gomila laži od nebitnih ljudi, osim glavnog tajnika Željka Lenarta, koji je bio 8 godina uz mene, u jednom trenutku se okrenuo. Ja se nisam promijenio u zadnjih 8 godina u sve svoje mane koje kao svaki čovjek imam. Tako da odgovor je meni vrlo jasan. Tko, zbog čega, kada, znači se vrlo brzo kad se budu sastavljale liste i kad se bude vidjelo gdje će ti ljudi završiti i za koga će navijeti. Od cijele ove ekipe danas ja pola ljudi uopće ne poznam, prvi put ih vidim. To je dakle iskreno. Žao mi je iskreno jedino zbog mladog načelnika općine Lipovljani koji je nota bene u koaliciji od uvijek sa SDP-om. Tako da sva ova priča oko nekakvih ideoloških stvari, barem kod njega, apsolutno pada u vodu. Čuo sam doista ono nevjerojatnih laži, da ih sad ne ponavljam, vjerojatno ćete imati pitanja. Htio bih samo reći da ono što je najbezobraznija laž, to je o nekakvoj samovolji, o nekim pričama. HSS funkcionira kroz stranačka tijela, sve odluke su bile donesene na stranačkim tijelima. O tome tko je što s kime pregovarao, razgovarao, to je tako i tako, jednostavno bedastoća nikakvih pregovora, pa niti sa SDP-om, što je sada najaktualnije, nije bilo, bit će, ali nije bilo, dakle nekakvih dogovora. A u 12. mjesecu prošle godine, dakle prije nekoliko mjeseci, je održana glavna izvještajna skupština HSS-a. Prema statutu ta skupština ima pravo odbijanjem izvještaja predsjednika o radu de facto staviti predsjednika van funkcije, odnosno smijeniti ga. Na skupštini je bilo više od 800 delegata iz cijele Hrvatske, moje izvješće je prošlo jednoglasno. Da, neki nisu došli, zašto nisu došli, to je njihova stvar. Mogli su doći pa bi barem možda 10 ili 15% ljudi bilo protiv, ovako se nisu pojavili. A izvješće je prošlo jednoglasno, ponavljam jednoglasno, što je rijetkost, uopće uvijek bude netko protiv. I priča oko toga da sam ga ispričao zbog bolesti je doista istinita, naime, meni je žao, sam je priznao i sam se odao u laži. Imao je smrtni slučaj u obitelji vrlo nedavno, a to se vuklo, dakle, dugi niz mjeseci. I njegova isprika meni je bila da ne može doći zbog situacije u obitelji, odnosno zbog bolesti u obitelji.